konačnici novac gubi vrijednost. I ono, onaj koji je siromašan, no? I ono malo novca što ima, izgubi mu vrijednost. I zbog toga oni, kada se cijelo vrijeme, kad gleda ukupna nekakva slika u Hrvatskoj, ja? Vidjet ćete cijelo vrijeme priče u Hrvatskoj, da nekakva prosječna stopa inflacije, danas govorimo o 5-6%. Međutim, jedno je što izračuna Državni zavod za statistiku sa prosjekom, a druga je percepcija. Vi danas da pitate građane kolika je inflacija, ja mislim da bi nijedan građan ne bi rekao da je ona ispod 10%. Percepcija, zašto? Zato što su najviše što idu cijene prehrambenih proizvoda, ono što ljudi od svoje plaće najviše koriste i umirovljenici, i energenti. A u cjelokupnoj inflaciji se računa, ne znam, 700 proizvoda. Namještaj, drvo, blava, imate hrpu proizvoda. I ti neki proizvodi to izniveliraju. I zbog toga cijelo vrijeme govorimo da one mjere, a ljudi najveći dio svog dohotka, za razliku od europskih zemalja, najveći dio, jer kad uzmete dohodak, koliko je prosječni dohodak, ljudi u svim europskim zemljama mi najviše dohotka koristimo na hranu i stanovanje. Najveći dio dohotka koristimo. Europske zemlje najveći dio svog dohotka koriste za nekakve druge stvari, možda za zabavu, za ovo, za ono. I zbog toga kada gledate kako se mjere moraju biti, ne mogu biti općenite. Ja? Znači, ne mogu sve europske zemlje kopirati kao ono što i Hrvatske. Nemamo istu strukturu siromaštva građana. I zbog toga jedine mjere koje mogu se pomoći građanima, nažalost nema drugih mjera nego direktno transferom iz proračuna. Direktni transfer. Direktno subvencije pojedinim skupinama građana. Nema drugog modela. Govore kako suzbiti inflaciju. Vrlo teško. Znate zašto je teško suzbiti inflaciju? Znači, ono što potiče inflaciju je i državna potrošnja. Znači, ako odemo u deficit 50 milijardi kuna, što je jedan dio inflacije nastao i zbog mjera Europske komisije, jer smo dijelili helikopterski novac za COVID. Novac se je tiskao. Europska komisija je tiskala novac svaki mjesec. Jedan dio helikopterski bacanje novac. Ja? Sad se dogodilo i ovaj drugi moment nedostatka robe. Ja? I znači, na takav način kad imate ekonomski, vrlo teško je upravljati, znači da suzbijete državnu potrošnju. Teško je suzbiti državnu potrošnju, a s druge strane imate sve, s druge strane meni treba, ovo mi treba, imate brojne korisnike. Ja? I druga stvar je monet, znači to je jedna mjera fiskalnom politikom, znači možete tako da smanjite deficite, da smanjite potrošnju, da povučete novac. I druga je mjera monetarnim mjerama. A to je isto da izvučete novac, odnosno drugim riječima da povećate kamatne stope. Ja? Povećanjem kamatnih stopa na ovo sve, ponovo će negativno reflektirati se na ekonomiju. I zbog toga je taj momentum upravljanja inflacijom izuzetno težak. Nije jednostavnim fiskalnim i monetarnim mjerama preko noći to suzbiti. Pogotovo zato što su inflacija su nekakva očekivanja. To je percepcija građana. Kažu, ajme, svi danas spominju ugrađuju cijenu, pa svi i oni koji jesu, koji nisu, se ugrađuju, da ne kažem. I zbog toga je ono što smo mi tražili od vlade, da razdvoji tržište roba od tržišta usluga. Jedna stvar je kad imate lanac, prekidni lanac u tržištu roba. Ovo što se sad događa, nema dostave naftnih derivata, nema dostave nekakvih proizvoda i onda zbog odnosa ponude i potražnje zapravo taj dio se poveća. Međutim, oni koji imaju usluge, oni ne, i zato smo mi cijelo vrijeme govorili, ja, ne možete, jer kako danas svi žele, ja, svi se, i onaj koji, da ne kažem, onaj koji frizer, i onaj koji se, svi se, da ne kažem, ugrađuju u cijenu. I svi govore o povećanju cijena 40, 20, 30, 40%. I to je taj problem gdje smo rekli uvedite kontrolne mehanizme. Uvedite kontrolne mehanizme, a mi imamo i sad taj dio gdje uvodimo euro. Znači, više stvari se sad kod nas događa. Uvođenje eura samo po sebi povećava dio cijena. Ne budemo zaboraviti da jedan dio, da naša turistička potražnja također dovodi do povećanja cijena, jer dolaze stranci koji tu troše strani. Znači, brojni su zapravo efekti u Hrvatskoj za razliku od drugih zemalja koji utječe na ovo povećanje. I zbog toga smo tražili kontrolne mehanizme. I to je ono što zamjeramo ministru gospodarstva, što nije napravio. On je rekao da će tek u 6-7 mjesecu tamo raspisati natječaj, pa će napraviti udruge potrošača, pa će potrošačke udruge sudjelovati i tako dalje, gledati kako se monitoriraju cijene. Ja?
Nažalost, on se više bavi hoće li ostati u vladi ili neće ostati u vladi. Zbog toga ovdje treba biti vrlo ozbiljan ministar gospodarstva, da ne kaže na razini Marića. Marić radi dobro svoj posao, koliko može, u ovim uvjetima. Međutim, ministar gospodarstva u ovom dijelu zakazao. On je taj koji treba biti frontman i reći kako će se kontrolirati cijene. To su izostali. Oni tek uvode kontrolu cijena kada će cijene otići 10 do 15% gore. Šta će toga kontrolirati? I zbog toga smo rekli, a kontrola, mi smo malo tržište. Pogotovo ako znate da, kako se kontroliraju cijene. Kroz naftne derivate kontrolirate kroz INA-u. Mi nemamo prevelikih dobavljača, nismo mi toliko svjesni tržište, imate monopoliste. U nas su svi energenti u Hrvatskoj koji nabavljaju su monopolisti. Znači, INA je monopolist, HEP je monopolist, plin je malo te nema monopolist. Ja? Znači, svi energenti, mi nemamo tu 1000 proizvođača, dobavljača, pa sad ne znamo koga ćemo pitati kolike su cijene. Znači, vrlo jasno se može kroz ove koji su monopoliste vidjeti kolike su i marže, koliko su stvarno ugovorne kontrolne cijene, jer nažalost tržište ne postoji. Sad svi oni što izogovaraju tržište ne postoji, tržište je podivljalo, znači ovo su sad nenormalni ekonomski odnosi, kada su nenormalni ekonomski odnosi, država mora reagirati, država i mora mehanizma i kontrolirati, ja? Da zna u svakom trenutku šta radi. Ja? Šta radi. Druge su, znači, to su jedni, kažem, energenti, drugi su oni koji nude usluge na tržištu. Jer još uvijek inflacija nije tolika zato što tržište roba ide puno brže, rekli smo zbog ovih, nego tržište usluga. Međutim, kad usluge još krenu gore, ja, i kad krene ovaj dio što se danas najavljivaju, svi krenu povećavanje plaća, a prvo ono što će krenuti kroz proračun, sad traži sindikati, 8%, ja, taj dio, to je onda već jedna masa eksplozivna, ako se strogo ne kontrolira, strogo se ne kontrolira, to onda već postaje zabrinjavajuće. I zbog toga smo tražili u ovakvim uvjetima, smo tražili kontroliranje svih stvari, isto što je Branko govorio, vrlo jasno ovakvim, moram, hrvatski građani moraju znati o robnim zalihama, o ne samo zalihama pšenice i tako dalje, nego i zalihama energenata. Ja? Znači moramo znati šta se događa. Nismo mi velika zemlja da mi ne znamo koliko nam kojih artikala treba. I da vrlo jasno komunicira s javnosti. Ono što je potrebno vladi da jasno komunicira građanima da suzbiju sve one koji žele u ovim uvjetima, da ne kažem, zaraditi ekstra profite.